Evo, zastao sam ovdje. Da pogledamo Novigradsko more. Znači, ovo ovdje ravno je Novigrad. A ovo ovdje ispred, to je Posedarje. Znači, tamo se uljeva u ovo more rijeka Zrmanja, a ovdje lijevo je Maslenica i povezano je s morem, znači tu preko ide Maslenički most i ovaj dio Novigradskog mora povezan je sa ostatkom mora tu negdje lijevo. Kao što vidite, dan je lijep, sunčan, lijepo se vide obrisi oblaka na ovoj vodi. Ali pogledajte gdje ovi ljudi imaju ovo, na samoj obali. To je već nešto. Sama obala, znači noge iz dnevnog boravka kiseliš u moru. Baš je prekrasno. Novigradsko more.